Volim ples jer je zabavan i čini nas sretnim. Volim plesati zato što plesom mogu izraziti sve što ne mogu izraziti samo riječima. To je milijun osjećaja u jednom trenutku i to je jedan od najljepših osjećaja na svijetu. Zato što nas to opuštuje, jer imamo dobru učiteljicu Adilu. Da, i zato jer su nam dobri plesovi. Mi danas obilježavamo Svjetski dan plesa, ali isto tako obilježavamo i dan grada Poreča. Društvo Naša djeca i Udruga mladih USB već tradicionalno jedno 10-ak godina obilježavaju ove lijepe dane. Kako? Tako da djeca na trgu pokazuju ono što najviše vole, to znači da pokazuju ples, pokušavaju uključiti čim više ljudi. Imamo i jako dobru trenericu. Volimo plesati jer ja to volim, inače puno volim plesati.